Riješeni zadaci iz državne mature ljeto 2014. osnovna razina. Osmi zadatak zadana su tri pravca, pa imamo P1Y je minus 3x plus 2, P2 je Y 3x plus 2, Y3 je Y 3x minus 2. I sad kaže ovdje dalje, koja je od navedenih izjava istinita za te pravce? Dakle, imamo P1 i P2 su usporedni ili paralelni, P1 i P3 su usporedni i paralelni ili P2 i P3 su usporedni. I pod D, među njima, među zadanim, nema usporednih pravaca. Jel? Moramo se sjetiti formula. Formule imate i dane za maturu, a imamo ih i ovdje. Ovo su formule s naše web stranice, analitička geometrija. Ispustimo se malo niže. Kaže ovdje uvjet paralelnosti. Piše ovdje uvjet paralelnosti. Dva pravca, znači P1 je paralelan sa P2, ako su im isti koeficijenti smjera. Dakle, ako piše K1 jednako 2A2 ili A1 jednako je A2. Mi ovdje imamo s formule za treći razred, pa je ovdje jednadžba pravca Y je KX plus L. Može ona pisati ovako, znači u prvom razredu koristimo Y je AX plus b, kako u trećem razredu radimo elipsu, hiperbolu, parabolu, onda koristimo kx plus l. Vratimo se na zadatak. Što nam je rekao? Ako je, su koeficijenti isti, to su paralelni pravci. Idemo ovdje. Kao što vidimo, ovi su pravci u eksplicitnom obliku. I ova dva pravca imaju isti koeficijent smjera. Ovdje je A1 jednako je 3. Ovdje je A2 jednako je 3. Ili K je 3 i K2 je 3. Znači K je 1 je 3 i K2 je 3. Iz toga slijedi P2 je paralelan sa P3. Dakle, izjava pod C je točna. I to bi bilo to. To je jako lagan zadatak. Ako nacrtamo sliku tih pravaca, to izgleda ovako. Znači, ovo je slikano u GeoGebri, to jest nacrtano sa GeoGebrom. Idemo, ovaj pravac ima jednadžbu y je 3x minus 2, ovaj pravac ima jednadžbu y je 3x plus 2, vidimo da su paralelni, a ovo je onaj prvi pravac, on ih sječe i to je to. Dakle, paralelni pravci imaju isti koeficijent smjera, to je broj 3 uz x. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka. Inače je ovo zadatak iz 7. razreda osnovne škole.